i u drugim postupcima ići će i medijska kampanja, ići će promotivna kampanja. I tu javna nabava krenula za medijsku kampanju, a isto tako završavaju, znači radi se sa, na prvim boksovima, a izdaju se rješenja za postavljanje boksa na javne namjene, na površine javne namjene gdje je to nužno zlo. Dogovaraju se prvi pilot projekti podzemnih spremnika u centru grada koji će isto tako bi trebalo u rujnu biti postavljena na nekoliko lokacija kao pilot projekti, tako da svi paralelni procesi idu svojim tijekom. Bez obzira na ljeto, ja osobno sam i dalje na jednom tjednu na koordinaciji u godinu. Pa na sastavku sa ministrom Butkovićem nije bila riječ o tom projektu, tako da ćemo razgovarati o tome. Moram priznati da se dosta često i sastavimo, bar mislim na jednom mjesecu, na jednom dva mjeseca, tako da, ali nije bilo riječ o tom projektu. Bila je riječ prije svega o prometnim projektima grada Zagreba, poput onih tramvajskih pruga kojima sam govorio u Hanjslovoj, pa isto tako u glavnu Sarajevsku. Bilo je riječ upravo o ovom podvožnjaku u Metpotoki. Bilo je riječ o kupnji novih tramvaja, s obzirom da grad Zagreb ima znači ima probleme sa voznim parkom tramvaja, što se tiče, jer znate da je zadnja kupnja bila kad prije 15 godina i u tom smislu su oni već prosječni vijek, prosječna starost tramvaja u gradu Zagrebu je čak 25 godina. Znači ima nekih tramvaja koji voze, a koji su stariji od mene. I tako da u tom smislu moramo hitno povećavati i unapređivati vozni park što se tiče tramvaja i to su bile glavne teme sa ministrom Butkovićem. Što se tiče, jer tu pokušavamo povući EU fondove, što naravno ide u suradnji sa Ministarstvom prometa. Što se tiče teme vodoopskrbe, znači nema nikakvih trenutno, u ovom trenutku nema nikakvih problema što se tiče vodoopskrbe, znate isto tako vrlo dobro da je potrošnja u gradu Zagrebu vode smanjena tijekom ljeta, s obzirom da se dio stanovnika odlazi na more i na godišnje i na druge lokacije, tako da je manja potrošnja standard u Zagrebu, znači obrnuto u odnosu na obalu tijekom ljeta. Znači prava potrošnja će biti povećana u rujnu kada se građani vrate, međutim za sada znači, ne očekuju nikakve redukcije niti probleme, bilo kakve se obrnuto. Ako dođe do suše, naravno da onda se takve stvari razmatraju. Međutim, kažem, u ovom trenutku u gradu Zagrebu ne očekuje se nikakve redukcije što se tiče vode.